Neće više biti mlijeko hrvatskih farmi u Dukatu ako se otkupna cijena ne vrati na razinu zemalja Europske unije. Do sada je već između 40 i 50 tisuća proizvođača odustalo od proizvodnje, a ovakvim načinom će odustati svi od proizvodnje. Nezadovoljni mljekari Đakovštine priključili su se sve glasnijem i raširenijem krugu nezadovoljnika zbog najavljenog sniženja cijene mlijeka. Drže kako će to mnoge odvesti u propast jer su troškovi proizvodnje sve veći i veći. Hrvatski proizvođači mlijeka ne traže ništa više od toga. Traže jednostavno da isto tako se cijena mlijeka u Hrvatskoj odredi kao što je cijena mlijeka u okruženju. Ako znamo da je 35 eurocenti u Srbiji, pa i ako znamo da Lactalis plaća cijenu mlijeka u Francuskoj 35 eurocenti više, zašto to ne bi platio u Hrvatskoj? Ne želimo dopustiti da proizvodnja mlijeka u Hrvatskoj se prekine. Ne želimo raditi pod ovakvim uvjetima koji nisu normalni. Nećemo dopustiti Dukatu da jednostrano određiva samovoljno cijenu mlijeka, jer to nije normalno. Snižavanje cijene mlijeka posebno bi pogodilo Osječko-baranjsku županiju, gdje je i najveći broj proizvođača mlijeka. Najveći doprinos u povećanju ili održavanju količina ukupne proizvodnje mlijeka u Hrvatskoj dali su mljekari Osječko-baranjske županije. Najveće investicije i najveći broj novih podignutih farmi je upravo ovdje na području Osječko-baranjske županije. Na kraju, Osječko-baranjska županija je najveći proizvođač mlijeka u Republici Hrvatskoj sa 140 milijuna litara i sudbina ovih seljaka, ovih proizvođača, ovisi o tržištu i uređenosti tržišta, posebno u proizvodnji mlijeka. Mljekari su najavili kako će prosvjedovati sve dok se ne postigne dogovor o cijeni mlijeka koja će im jamčiti pozitivno poslovanje, a spremni su i na blokadu prerađivača.